U Zagrebu nas očekuje i dalje na pravi društvo Boško Picula, politolog i profesor na Fakultetu političkih znanosti u Zagrebu. Gospodine Picula, evo ipak uzbudljiv drugi krug. Krenimo od Bandića. Ne samo da je kao gradonačelnik osvojio vlast, nego je osvojio i skupštinu. I možemo li reći da će moći raditi što će htjeti? Dobar vam večer i potpuno ste u pravu. Drugi izborni krug je nogometnim rječnikom u mnogim sredinama odlučen tek u produžecima. Evo, za informaciju našim gledateljima, u nekim gradovima kao što su Požega i Šibenik, trenutačni odnos snaga je između 50 i 200 glasova. Tako da će se do kraja ove izborne noći brojiti doslovce svaki glas da bi se znalo tko će pobijediti. Toga nema u Zagrebu. U Zagrebu je Milan Bandić već nakon prvoga kruga bio izvjestan pobjednik. Povećao je naravno svoju prednost i sa dvotrećinskom većinom ulazi u svoj novi mandat. Nisam siguran da će moći raditi sve što želi, bez obzira što će se predstaviti kao gradonačelnik koji radi 365 dana, kako mu je bio slogan za Zagreb. Mislim da će raditi puno kompromisa u gradskoj skupštini, s obzirom da će morati balansirati između najmanje triju lista i pojedinih vijećnica i vijećnika na njima, dakako svoje, HDZ-ove, njegove koalicije i koalicije HSLS-a i HSS-a koje je predvodio gospodin Ferdelji na izborima prije dva tjedna. Prema tome, što je najvažnije za zagrebačke lokalne izbore, to je odlazak SDP-a u oporbu nakon 13 godina i kao što je i vaša reporterka istaknula, ovo je izuzetno težak poraz i gradonačelničkog kandidata gospodina Ostojića, ali rekao bih još i više liste SDP-a. Da, kada kažemo da SDP odlazi u oporbu nakon svih ovih godina, SDP je zapravo bio, nazovimo to tako, iz Bandićeve perspektive, uteg oko njegova vrata, sada to više neće imati, pa u tom smislu se može reći da ide dalje još relaksiraniji. Međutim, gospodine Picula, ako ovako ostanu rezultati, HDZ nema zašto slaviti, svoje karte je stavio, čini se tako, na dva grada. Split, drugi najveći grad u Hrvatskoj, i Vukovar, znamo zašto Vukovar forsirao je Hrvatsko nacionalno uz Dunav. Čini se da nijedan od ta dva grada neće dobiti, iako se u Splitu još vodi bitka. Mislim da su izbori u drugom krugu pokazali jaku podijeljenost hrvatskog biračkog tijela u pojedinim sredinama osobito i da je ta ideološka podijeljenost naravno se nadovezala na podijeljenost prema aktualnim čelnicima izvršne vlasti. To su bili de facto referendumi za ili protiv postojećih gradonačelnika. Gospodin Željko Sabo u Vukovaru je taj referendum dobio. Gospodin Milan Bandić također. Međutim, Krešimir Bubalo u Osijeku taj je referendum izgubio i to, rekao bih, uvjerljivo. Gospodin Vlahušić u Dubrovniku ga je dobio. Prema tome, nakon ovih izbora stvar će biti znatno zamršenija i stvarno nitko neće moći reći da nema alternativu ni na nacionalnim izborima, a osobito ne na lokalnoj i regionalnoj razini. Prema tome, mislim da će ojačati pojedini čelnici i pojedinih stranaka i nezavisni kandidati. Ne zaboravimo, osim Osijeka, koji je definitivno prvorazredno iznenađenje ovih lokalnih izbora, vlast se mijenja i u Sisku. Tamo SDP itekako može biti zadovoljan jer je kandidatkinja pobijedila dugogodišnje HDZ-ova gradonačelnika. Ali ne može biti zadovoljan u Požegi gdje je izgubio vlast. Prema tome sve će ovisiti o sredini. Jasno. Htjela sam reći vezano za ove gubitke. SDP ima razloga večeras ponovno razmišljati. Nećemo sada ulaziti u detalje, ali čini se da je propao i njihov pokus u Istri. Gospodin Flego vodi Kajina. Ali ostavimo to za nastavak programa. Sada u ovom uključenju iz Zagreba kratko, zbirno, prema vašem sudu, tko je najjača stranka i ima li HDZ na osnovu ovih rezultata pravo tražiti prijevremene parlamentarne izbore? Što se tiče rezultata lokalnih izbora, jako ih je teško ocjenjivati na temelju personalnih izbora za gradonačelnička mjesta. Puno je točnije pogledati rezultate koji su bili prije dva tjedna na županijskoj razini, dakle na županijskim skupštinama, i mislim da je tu HDZ sa svojim koalicijama ostvario
bolji rezultat. Međutim, HDZ u ovom trenutku je prema anketama u mrtvoj utrci na nacionalnoj razini sa SDP-om, a to su pokazali i europski izbori. Sad bi se malo našalio, kada bi SDP trebao napakostiti ili želio napakostiti HDZ-u, onda bi sam raspisao prijevremene izbore, jer bi mu bio izuzetno žestoka oporba ako bi tijesno izgubio i uvalio ga u probleme sljedeće 4 godine. Prema tome, nakon ovoga, teško da će se itko poželjeti baviti mišlju, ako je ozbiljan političar, o prijevremenim izborima. Mislim da će pričekati ipak godinu dana i sljedeće europske izbore radi jasnijeg odnosa snaga. Gospodine Picula, hvala vam lijepa na vašim razmišljanjima. Ostanite s nama u programu Al Jazeera i u nastavku ove izborne večeri.